Svima, dobrodošli u današnji video. Danas nećemo ništa kuhati, ja sam se upravo vratila sa godišnjeg odmora i pokazat ću vam nešto što je meni pripomoglo da se riješi muha, komaraca i tih insekata koji idu u kuću sad po ljeti. Pa evo, ja ću to podijeliti sa vama, neću ja puno dužiti. Eto, trebat će vam ovako prozirne ove najlonske vrećice za zamrzivač, ali prozirne, znači ne one mutne, nego ove skroz prozirne. I naravno morate paziti da nisu eventualno negdje iz njih ne curi voda. Treba će vam voda, obična voda. I sitni novčići. Znači sitni novčići, evo žuti, bijeli, već kao, jeste uglavnom sitni novčići. Jednostavno, najjednostavnije ćemo usuti, ja obično stavim dvije vrećice, provjerim da li ide ovako voda, da li curi voda iz vrećice, to provjerite. Iz ove ne curi, ali ja ću, ne, mislim ono nije probušna, neka zna biti, znate kako je to. Ja obično stavim ovako dvije vrećice, to mi je onda sigurnije. Stavim dvije vrećice, znači stavim ovako otprilike vode i stavim novčiće. Vjerujte mi riječ, ja sam to čula od prijatelja. Od prijatelja, ja sam to probala prije nego sam išla na godišnje gdje, početkom šestog, sedmog mjeseca, krajem šestog mjeseca. I pali, znači zaista pali. Znači prvu vrećicu zavežite ili stavite jednu, možete jednu, evo. Ova sada ovako čak je bolje jednu ako ne probija voda. Kažem, ja obično stavim dvije radi ono čisto. Ovako, evo. I ovako je stavite ravno, ovu drugu možete ovako samo zašuškati ili možete i nju zavezati kako želite. I sad možete to negdje objesiti, recimo vani ispred vrata da pače. Ili jednostavno staviti na podest od prozora, ja ću pokazati, na podest od prozora. Jednostavno, ne biste vjerovali, to odbija muhe, sigurno. Ja sam to na svaki prozor stavila u lice, samo tamo su ove širopoljike, pa sam ih svaki put morala staviti naveče unutar. Pa sam zato tamo upotrijebila ovako jedan tanjurić, ali plastični, bijeli, prozirni. Sam tamo stavila, onda recimo da mi voda ne bi iscurila unutar, eventualno se probuši vrećica, to i vama savjetujem, ne da mudrujem, nego eto i vama savjetujem i ovu ću vrećicu ovako zavezati. I ovaj video koliko traje ovako, ništa ga naravno neće skraćivati. Znači, možete staviti samo ovako, tamo gdje vam ne bi negdje oštetilo parket ili laminat ili već što imate, ili pločica da ne iscuri, na pločici ne smete, ali eto. Ili nađite neki odgovarajući tanjurić, prozirni bijeli, na primjer, neki prozirni skroz i stavite ovako na svaki prozor i ispred vrata. Ja sam obisila ispred vrata ovako i zalijepila sam jednostavno, a naravno možete staviti sa strane vani ispred ulaznih vrata ako vam od tud dolaze, jel? Od svud dolaze, pogotovo komarci. I tako da će vam to, vjerujte mi na riječ, pomoći. Meni je pomoglo. Ja imam u lici na svim prozorima i ovdje imam na svim prozorima. Naravno tu nadosipam vodu. Našla sam sitnih novčića, zamijenila sam jednostavno nekoliko kuna i našla sam tih sitnih lipa i tako. Jednostavno sam tako napravila. Na svim prozorima sam stavila ovako. Najprije jednu vrećicu sam da propušti, pa sam stavila dvije vrećice. I tu nemam tanjuriće, a u lici sam stavila na neke bijele prozirne tanjuriće i ovako, pošto moram unutra stavljati, zato što su one grilje, žaluzine, kako ko zove, pa moram staviti na unutarnji dio prozora. Eto, to bi bilo sve, znači, to napravite slobodno, znači tanjurić nije obavezan. Suda stavite i vidit ćete da ih tjera svjetlost odbija, to su mi rekli prijatelji, ja inače nemam puno ovdje, ali kad bi se upalo svjetlo, bilo bih ja i ne palim svjetlo, da vam to kažem, navečer, ali radi recimo kompjuter. Po tome smo najviše vidjeli da to zaista je učinkovito. To kad dok se upali kompjuter, ono zamrači se, vruće jako, sve je odmračeno, ono mušice
nakupe se oko kompjutera, dok upališ svjetlo, poslije vidiš gore, ono, ako recimo poslije skroz kad bude kasno upališ svjetlo, vidiš da su se nakupila. Sad se zaista, kako je ovo vani, ne nakupe, nema i vjerujte mi, eto, meni je to pomoglo i učinkovito je, probajte vi. Znači, stavite na svaki prozor i, kažem, možete upotrijebiti ako unutar naveče ne možete zatvoriti, nego ako imate žaluzine, onda stavite neki tanjurić pa stavite unutar, ako ne treba, ostavite vani i to bi vam bilo sve. Eto, probajte, vidit ćete da pali, ne treba to meni niko potvrditi. Mislim, potvrdite vi ako probate, samo kažem, neko je napisao, to mora neko da potvrdi. Ja sve što sam pokazala, znači ono za golubove, za mrave, ima mnogo savjeta, ja ću vam linkove te staviti u opisu ispod videa. Kad kažem u opisu ispod videa, ili da me mnogi pitaju, ljudi ne znaju, samo kliknite na naslov ili na onu strelicu lijevo dole i onda vam se otvori šta piše ispod videa, ja ću vam staviti te linkove koje sa savjetima, to svi savjeti su vam. I svi savjeti su vam stvarno dobri, vi ih ako niste vidjeli pogledajte, jako vam treba upotrijebiti ih, tako isto i ovo, evo vidite, ovdje sam stavila vani na podest i to tako stoji, hoću da vam to pokažem, slobodno napravite i vi, ja sam čula od prijatelja, pomoglo mi je, ponavljam se, ali nema veze, ako želite i vi možete to napraviti, probajte. Pa mi javite vaše utiske. Posjetite i ostale recepte na mom kanalu za kolače, kreme, sladolede i tako. Zašto ne, ako vam zatreba neki recept, slobodno posjetite. Recepti su, ja mislim, moji, da ih više ne hvalim, ok, da ćete svi s njima biti zadovoljni. Pozdrav svima, čujemo se u sljedećem videu.